hrvatskoga i stranih jezika. U našem osječkom studiju pozdravljam Miljenka Hajdarovića, povjesničara i sudionika skupa organizacije Agencije za odgoj i obrazovanje. Dobar vam dan i dobrodošli u Prizmu. Dobar dan. Zašto su ovakvi skupovi namijenjeni učiteljima povijesti važni? Ovakvi skupovi su važni ne samo učiteljima i nastavnicima povijesti, već i drugima, poput recimo nastavnicima hrvatskog jezika, etike, vjeronauka, stranih jezika. Zbog toga jer ako gledamo hrvatski obrazovni sustav, nitko tko trenutno radi u hrvatskim školama tijekom svog obrazovanja na bilo kojem stupnju nije imao posebne kolegije ili posebnu edukaciju o holokaustu. Tek od prošle godine u Hrvatskoj se pojavio prvi kolegij upravo na odsjeku za povijest na Filozofskom fakultetu u Rijeci, a prije toga jedino na judaistici na Filozofskom fakultetu u Zagrebu je bilo sličnih kolegija. Imamo li ujednačeno obrađenu temu holokausta i Drugog svjetskog rata u hrvatskim udžbenicima? Sukladno zakonu o udžbenicima, takva ujednačenost zapravo ne treba niti postojati. Prema zakonu definirano je da se u udžbenicima moraju prikazati određene obavezne teme, a način na koji će se bilo Drugi svjetski rat, bilo holokaust ili neki treći događaj prikazati zapravo ovisi o izdavačkoj kući, o uredništvu i o autorima samog udžbenika. Tako da mi i kod ovih najnovijih udžbenika koji su izašli u proteklim godinama vezano uz temu holokausta imamo različite pristupe. Neki su opširni, neki su sažetiji, ali na različite načine se pristupa ovoj temi. Ne bismo li trebali u tom slučaju, kada je ovakva tema u pitanju, ipak imati neku ujednačenu praksu da ona bude strogo propisana? Možda bi za neke bilo lakše, ali zapravo tu bi onda ograničili ono na što se zapravo hrvatski obrazovni sustav fokusira, na mogućnost da učitelji imaju određenu autonomiju. Što se tiče teme holokausta, postoje vrlo dobri primjeri, vrlo dobre preporuke. Recimo, Međunarodni savez za sjećanje na holokaust već niz godina izdaje svoje preporuke gdje je vrlo jasno naznačeno kako bi edukacija o holokaustu trebala biti. Čisto malo da pojasnimo, radi se o tome da se o holokaustu ne bi trebalo samo govoriti o događaju koji se zbivao između 1933. pa sve do 1945. godine, nego bi zapravo u tom dijelu trebalo dati i neki uvid o tome kakav je bio recimo odnos prema Židovima, što je bilo sa antisemitizmom već i prije samog holokausta. I ako se učitelj, ako se nastavnik pridržava tih preporuka, onda zapravo udžbenik i tu nije najvažniji ili nije nužan. Preporuke za edukaciju o holokaustu zapravo idu na tome da se priča mora individualizirati. Dakle, puno je važnije možda pronaći jednu osobu, muškarca, ženu, dječaka, djevojčicu koji su živjeli, možda stradali u vrijeme holokausta, a da se tek onda uz to naravno da i definicija holokausta, da se tu naravno spomene ova poznata brojka od 6 milijuna, ali baš ići propisivati kako i na koji način kroz udžbenike, ne vjerujem da je to, rekao bih, dobar put. Kada sam ja davnih dana išla u školu, povijest je bio predmet za koji se trebalo dobro zagrijati stolicu, kako se to govorilo, i nabubati i naučiti sve datume, razdoblja, ljude i sve ostalo. Koliko se nastava povijesti promijenila u današnje vrijeme? Pa vaš komentar nastave povijesti je zapravo prilično odgovarajući. Jer ako gledamo nastavu povijesti od uvođenja obaveznog školovanja, znači od 19. stoljeća, postoji jedna konstanta. Ta konstanta je da političko vodstvo, ne samo Hrvatske, nego svake države zajedno sa prosvjetnim vlastima, povijest smatra jednim od predmeta koji su nacionalno važni. I da zapravo kroz školski predmet povijest učenici trebaju dobiti, odnosno naučiti kakav je njihov nacionalni identitet. I zbog toga povijest na neki način pati. Patila je u vrijeme Habsburške monarhije, kada su učenici učili o našemu Cezaru, Habsburškome, kada su u Kraljevini Jugoslaviji učili o Karađorđevićima, u vrijeme socijalističke Jugoslavije o tadašnjoj vlasti.
Sličan problem je i danas. U demokratskoj Hrvatskoj nastava povijesti je jako opterećena faktografijom, posebno nacionalnom, gdje se zapravo od stoljeća 7. do današnjih dana treba nabrojiti sve te važne, što ste i vi spomenuli, i ličnosti i događaje. Učitelji koji su malo stariji spominju da su oni nekad morali učiti o 7 ofenziva. Danas se zapravo približujemo tome da, evo, baš je neki dan i premijer spomenuo da se treba učiti o ratnim operacijama tijekom Domovinskog rata. Tako da u tih zadnjih 100 godina razvoja poučavanja povijesti nismo napravili značajne iskorake. I dalje imamo jako puno faktografije i ako pogledate najnoviji kurikulum koji je uveden 2019. godine, što je učinjeno? Nadodani su novi sadržaji vezani uz recentnu hrvatsku povijest. Svaki razred ima 18 obaveznih tema kroz koje se treba proći. I sada ako pogledate da tijekom jedne školske godine imamo 70 sati povijesti, imamo 18 tema kroz koje se mora proći, zapravo ispada da po jednoj temi bi tu negdje bilo 3,8 školskih sati, u što treba uračunati ne samo obradu, nego i ponavljanje, vrednovanje i ocjenjivanje učenika. I onda vrlo lako možete zamisliti da je zapravo nastava povijesti još uvijek veliko trčanje kroz povijesna razdoblja kako bi se ispoštovao kurikulum. Razvijali mi kritičko mišljenje kod djece na takvim načinom učenja? Kritičko mišljenje je svakako cilj obrazovanja, no međutim u ovakvoj formi kada se juri kroz sadržaj mi zapravo ne možemo razvijati tu vještinu kritičkog mišljenja. Učitelji su prinuđeni da na uštrb neke teme, možda u nekoj drugoj temi gradivo prošire, da probaju na nekakvom određenom gradivu razvijati kritičko mišljenje. Možda, ako je sreće, to bude tema upravo vezana uz holokaust, a možda zapravo i ne bude, jer učitelj sam može odabrati koliko će vremena posvetiti određenoj temi, pa ako se osjeća više sposobnim da priča o Fridi Kahlo i umjetnosti, onda će više vremena posvetiti umjetnosti 20. stoljeća, a neko drugi koji možda se osjeća spremnijim da govori o holokaustu, možda će tu pronaći mjesto da razvija učeničko kritičko mišljenje. Znači sve nekako na odluci profesora i na nekim njegovim afinitetima. Imaju li profesori pomoć u tome da se kvalitetno pripreme za predavanja o holokaustu konkretno? Hrvatska je u posljednjih, evo baš 20 godina, mi sada u Osijeku upravo smo na 20. stručnom seminaru o poučavanju o holokaustu. Hrvatska je u posljednjih 20 godina učinila dosta toga. Dobar dio je nazivno i kako bi se zapravo i Hrvatska pokazala i prema Europskoj uniji i prema drugim europskim i svjetskim partnerima, no ima tu i jako velikog iskoraka, recimo posebno od strane Agencije za odgoj i obrazovanje. Posebno tu treba naglasiti vrijednost rada više savjetnice Lorande Miletić i brojnih učitelja koji su u posljednjih tih 20 godina zapravo pokazali brojne primjere koje su sami pronašli, ali i primjere koje su recimo preuzeli, pokupili iz raznih edukacija koje su zapravo realizirane. Ono što je dobro u tih zadnjih 20 godina je što je Hrvatska, što je Ministarstvo znanosti i obrazovanja, što je Agencija za odgoj i obrazovanje potpisala više međunarodnih ugovora, pa tako hrvatski učitelji idu redovito na edukacije u Izrael, idu na edukaciju Memorial de la Shoah u Pariz, idu u SAD, u Jewish Foundation for the Righteous, tako da zapravo mogućnosti edukacija ima, a onda je naravno opet koji učitelj će to odabrati i koliko će ih zapravo to odabrati. Jer ako mi imamo negdje oko 1600-1700 što učitelja, što nastavnika povijesti, kroz ove seminare, kroz te edukacije, prema brojkama koje smo čuli i na otvaranju ovog skupa, je prošlo nekakvih vjerojatno oko 400-tinjak, znači eventualno 1/4. A kao što sam već rekao na početku, holokaust nije tema koju smo mi učili tijekom svog obrazovanja. Holokaust je tema u kojoj se mi moramo dodatno obrazovati tijekom našeg permanentnog usavršavanja kao učitelji. Tako da, znači, oko 1/4 učitelja je prošlo nekakvu edukaciju, ovaj drugi dio, da li su sami se educirali, da li su sami tražili literaturu, to je naravno pitanje. Možemo se samo nadati da jesu i da zapravo u toj temi pristupaju onako kako bi trebali pristupiti. No sama tema holokausta je još uvijek osjetljiva tema. Posebno kada se obrađuje holokaust na području Hrvatske, kada se govori o NDH, kada se govori o ustašama. Tu stvarno
Mi nemamo podatke što se na nastavi radi, nemamo podatke, nemamo istraživanja kakvi su učinci poučavanja, takva istraživanja niko nije u Hrvatskoj izvršio. Jedino možemo iz međusobnih razgovora, iz međusobnih kontakata, nekakvih priča doznati da neko radi više, neko radi manje, neko možda i radi na revizionistički način, što je nažalost slučaj, takve primjere imamo. Kada smo govorili o edukaciji profesora, govorili ste o 2 katedre u Zagrebu i u Rijeci koje su vezane uz holokaust. Ali riječ je o jednoj temi koju je stvarno teško prenijeti djeci u toj dobi i reći djeci da u jednom razdoblju naše povijesti gotovo cijela židovska zajednica u Hrvatskoj je izbrisana. Postoje li neke pedagoški kolegiji na koji način pomoći učiteljima da to prenesu djeci na djeci prihvatljiv način i razumljiv? Nažalost, takvih kolegija nema. Kao što sam i rekao, evo tek od prošle godine imamo na odsjeku za povijest u Rijeci posebne kolegije o holokaustu. Nešto se o holokaustu poučava na judaistici, na Filozofskom u Zagrebu. A ako gledamo učiteljske fakultete odgojnih obrazovnih znanosti, zapravo nemamo takvih kolegija koji ne moraju nužno govoriti isključivo o holokaustu. Naime, način pedagogije poučavanja o holokaustu je zapravo vrlo bliska pedagogiji koja bi se mogla iskoristiti za poučavanje događaja iz Domovinskog rata. I ja mislim da bi za Hrvatsku bilo izuzetno vrijedno da se takvi kolegiji pokrenu i na pedagoškim fakultetima za sve učiteljske smjerove i za učitelje u razrednoj nastavi. Kažete, možda je prerano da učenici počnu učiti o takvim temama već u ranoj dobi, ali zapravo se toj temi može i indirektno pristupiti na pogodne i, da tako kažem, lakše načine, jer to je zapravo ljudsko-pravna tema. Kada se u stvari u kurikulu počinju učiti teme iz Drugog svjetskog rata? Specifičnost kurikuluma povijesti je to da se teme izvode kronološki. Znači, mi u 5. razredu krećemo praktički od prapovijesti i onda postepeno dolazimo do najnovijeg doba, tako da zapravo tema Drugog svjetskog rata, tema holokausta nastupa na red u 8. razredu osnovne škole i u 4. razredu gimnazije. Mislite li da bi trebalo početi ranije s obzirom na stvaranje tog kritičkog mišljenja koji je u tom predmetu presudan? Ja mislim da bi trebalo drastično reorganizirati kurikulum povijesti, stvarno povesti stručnu i dugotrajnu raspravu o tome koje teme su zapravo nužne. Ja mislim da je velika zadaća povijesti da učenicima omogući razumijevanje sadašnjosti. U temama koje su danas u školi ima zapravo puno tema koje bi se mogle izbjegnuti, koje bi se mogle čak i maknuti iz kurikuluma i na taj način bi se preostale teme mogle ljepše rasporediti, moglo bi se duže raditi na njima i onda u nekakvoj takvoj reorganizaciji kurikuluma bi zapravo mi mogli dobiti više mjesta i za temu holokausta, za temu žrtava Domovinskog rata ili neku treću temu. Kako bi prema vama izgledao idealan sat povijesti, to jest idealni sati povijesti učenja u holokaustu? Što bi sve sadržavalo? Kao što sam već spomenuo, jako važan dio edukacije o holokaustu je približavanje osobnih priča. Pronaći materijal koji govori ili o stradalniku, ili o preživjelom, ili o pravedniku među narodima, i onda na temelju te jedne priče zapravo izgraditi taj cijeli narativ, dati mogućnost učenicima da tu nešto i samostalno istražuju, i kada se učenici upoznaju sa jednom osobom, sa time što je ta osoba proživjela, koje sve odabire tijekom holokausta morala učiniti kako bi preživjela ili kako bi preživjeli članovi njene obitelji, tu se učenici onda mogu i emocionalno povezati i zapravo to učenje je onda puno kvalitetnije. Naravno, onda se sve može zaokružiti i sa definicijom što je holokaust i sa ukupnom brojkom i možda sa nekom drugom činjenicom, ali ta individualna priča mislim da je najvažnija. Koliko je u nastavi povijesti presudno ili važno otići na primjer na izlet u Jasenovac?
koliko je važno znati da se to nešto događalo i u Hrvatskoj i od toga ne bježati? Mislim da je iznimno važno biti otvoren o prošlosti vlastitog naroda. Što se tiče Drugog svjetskog rata, treba jasno istaknuti i to da je dio Hrvata bio na strani nacista, na strani fašista, da su to bili ustaše, da su ustaše provodili genocid ne samo nad Židovima, nad Srbima, Romima, nego su bili i neprijatelji i Hrvata, onih koji su bili njihovi protivnici. I onda mjesta sjećanja koje u Hrvatskoj imamo više, ne radi se tu samo u Jasenovcu, su zapravo vrlo dobre lokacije gdje se učenici mogu dovesti na mjesto sjećanja i onda se tu zapravo može pokrenuti nekakvo dodatno istraživanje o tome što se upravo tu dogodilo. Upravo zbog toga što u Hrvatskoj imamo više takvih mjesta, učenici, naravno oni koji su bliže recimo spomen području Jasenovca mogu doći do Jasenovca, ali kažem, u Hrvatskoj ima više takvih lokacija. Nažalost, u više hrvatskih gradova se desilo stradanje Židova i drugih i onda se recimo i lokalni muzeji, županijski muzeji, gradski muzeji mogu iskoristiti za edukaciju na takvim mjestima. Gospodine Hajdaroviću, hvala vam najljepše na gostovanju u Prizmi. Hvala vam na interesu.